Tijekom Prvoga Balkanskog rata, Crna Gora pod vodstvom kralja Nikole smatrala da joj nijedna pobjeda nije važnija od osvajanja Skadra, tada u sastavu Turskog carstva. Poslije teških borbi, Crnogorci su 23. travnja 1913. napokon i osvojili tu tursku tvrđavu. Njezin zapovjednik Esad Paša predao je sablju pobjednicima, priznavši poraz. Te se događaj ubrzo pretvorio u najburniju epizodu tadašnje evropske politike. Velike su sile na Londonskoj konferenciji odlučile priznati neovisnost Albanije, pa su je dodijelile i Skadar. Pred Crnogorskom obalom odmah se pojavila međunarodna flota, a Podgorici je upućen ultimativni zahtjev da napusti tek osvojeni grad. Opijen pobjedom, kralj Nikola prkosio je prijetnjama. Sve nade polagao u svoju staru saveznicu Rusiju. Vlada u Petrogradu ne samo što nije pomogla, nego je prekorila Crnogoru što je ne sluša, pa se sada nalazi pred propašću ako se ne pokori velikim silama. Zanimljivo je da je i Srbija, koja se najviše okoristila ratom protiv Turske, poručila Nikoli da se ne igra vatrom i da treba popustiti. Na sjednici Krunskog vijeća Nikola je upoznao vladu i generale s dramatičnom situacijom, ili napustiti Skadar ili stupiti u novi rat. Vojni zapovjednici upozorili su ga da oduševljenje uspjesima nije jedini uvjet pobjede. Vlada i prijestolonasljednik Danilo bili su protiv sramnog povlačenja.